Počeo si u Zapršiću i cijelu svoju, u stvari, onako, djetinstvo proveo si u Interu i Zapršiću, u klubu kojeg praktički više nema. Ne praktički, nego nema ga na onaj način na koji smo ga svi pamtili i na koji bi on trebao biti div iz predgrađa. Uvijek će ostati div iz predgrađa i nadamo se da će se jednom probuditi. Dojmovi, osjećaj, gledaš ovaj teren po povratku iz Švedske. Šta ti se prvo, onako, ono, čega se prvo sjetiš? Pa evo, 13 godina sam doslovno hodao istu rutu do ovog stadiona i tu sam počeo igrati, cijelu omladinsku školu sam tu igrao, a i naučio se igrati nogomet, ajmo reći, ovdje sam odigrao i 3 seniorske sezone, tako da, evo, sad je takva situacija, nažalost, šteta, ali nadamo se da će biti bolje. Da, jako puno poznatih imena je prošlo kroz omladinsku školu, a isto tako kroz seniorski uzrast. Ko ti onako prvi pada na pamet, kog se prvog sjetiš onako od onih zvučnih imena? Pa normalno svima padne na pamet odmah Modrić, ali evo meni ovako, pošto sam igrao s njima, Oršić, Budimir su mi bili suigrači, oni su sad, ajmo reći, i reprezentativci idu na svjetsko, tako da oni mi ostaju u nekom sjećanju više od drugih. Da. Kroz emisiju pričamo i o svjetskom prvenstvu, Hrvatska naravno ide, zemlja u kojoj si ti nastavio karijeru, Švedska, nažalost nije po njih, no kako si proveo vrijeme u Švedskoj, bio si u gradiću poput Zapršića, najmanji gradić u Švedskoj koji ima prvoligaša? Pa da, mali gradić, ali zanimljiva kultura, zanimljiva zemlja, nešto novo za vidjeti i naučiti, stvarno iskustvo koje, ne znam, mora se otići tamo da bi se osjetilo i vidjeti kako taj mali gradić živi za taj klub, kako svi ljudi oko kluba vole taj klub, volontiraju, svi su nekako vezani za taj klub i kad u tako malom gradiću bude 6-7 tisuća gledatelja, onda... Sjajno. Da. Reci mi nogomet, kakav se nogomet igra? Znamo za Šveđane da su jako dobri. Ima li Ibrahimovića novih? Pa za sad nema novih Ibrahimovića, ali igra se onako tvrd nogomet, fizički zahtjevan, puno taktike. Nema, ajmo reći, tolike kvalitete kao kod nas, ali zahtjevno je s te fizičke strane i dinamične su utakmice i normalno stadione uvjete, to sve izgleda i mnogo bolje. Da. Šta ti je bio najveći problem dok si živio tamo? Pa sada... Pa meni je najveći problem bio vjetar, jer stalno puše, a sve ostalo je bilo ok. Sam bio zadovoljan, tako da... Dobro. Jesi li zadovoljan karijerom, kako ti ide? Pa uvijek može bolje. Sad, kad sam dođe se do nekog nivoa, sve je pitanje do kuda ću dalje otići, ali... Ajmo reći, smatram da sam uspio oko nogometaša, do kuću doćemo vidjeti. Ja ću jasno. Što dalje. Da, jasno. Neki planovi, svakako Švedska nije tvoja krajnja destinacija. Što sad, tamo je pauza? Pa sad vidjet ćemo što dalje u nogometu, je teško išta planirati, jer tu nema nikakvih planova, sve se dešava preko noći, tako da vidjet ćemo gdje ću dalje, stvarno. U tvojoj glavi je povratak u Hrvatsku, je li Hrvatska liga strašno dobro napreduje, fali nam infrastruktura, no međutim igra se jako dobar nogomet, imaš li možda tu neku viziju? Pa imam, da, mogao bi se i vratiti, ali opet kažem, u nogometu je stvarno teško planirati, sve se mijenja s danas na sutra, tako da i to je normalno otvorena opcija, ali vidjet ćemo. Dok si bio u Švedskoj, jesi pratio Hrvatsku ligu? Pa pratio sam više nego kad sam tu, onda imam viška vremena, tako da prati čovjek sve utakmice, sve gleda, a ovdje uvijek neka druga okupacija, tako da puno više nego kad sam ovdje sam pratio. Da. Evo, što smo rekli na početku, nalazimo se ovdje u Zapršiću na igralištu bivšeg Intera i Zapršića. Žalosno je gledati ovako prazan teren. Nadaš li se možda jednog dana da će ovo ponovno zaživjeti? Pa normalno da se nadam. Mislim da bi svima to trebalo biti u interesu u gradu Zapriću, da se to sve ponovo oživi, evo, i pogotovo zbog ovog terena i zbog cijele infrastrukture koja je, mislim, da u ovom trenutku jako dobra. I taj pomoćni teren smo dugo čekali, evo, došao je napokon i sad, ajmo reći, sve je stalo, ali evo, i drugi klubovi se gasili i vraćali, tako da vjerujem da može Inter. Da, nadamo se, jer eto, i pali su i u omladinskom pogonu, gotovo sve generacije su ono zadnje. Što fali? Što bi ti sad prvo napravio kad bi ti mogao? Pa ne znam, mislim da prva ekipa vuče sve drugo, tako da je nekom sa strane interesantno doći tu kad je klub u prvoj ligi, a sada kada nema prve ekipe, zanimljivi su im svi drugi klubovi i druge i treće lige, tako da... Po meni trebalo bi oformiti što prije prvu ekipu, da ta djeca koja počnu trenirati imaju neku perspektivu negdje ići dalje. Ovako, kad završi juniorski staž, moraju mijenjati sredinu, svakako.
Josipe, ovo je bilo kratko, slatko, onako mala razglednica gdje si, šta si. Pokazat ćemo i kroz ove slike kako je to bilo u Švedskoj. Želimo ti puno sreće i puno uspjeha daljnjeg i da te vidimo možda u prvoj Hrvatskoj nogometnoj ligi, pa onda kasnije ćemo napraviti stepenicu više.